Nemojmo zaboraviti da se čistoća, iskrenost i cjelokupna posveta Bogu zahtijevaju od svih onih koji ulaze u Božje kraljevstvo. U bilo koji dio, znači ili nebeski ili zemaljski. Tako je sa onim drevnim dostojnicima koji će naslijediti zemaljski dio kraljevstva pod Kristom. Oni su ljubili pravednost i mrzili bezakonje. I bili su duboko ožalošćeni i pokajnički kada su bili nadvladani od grijeha ili se spotakli od slabosti. Slično je bilo i sa vjernima evanđeoskog doba. I tako će biti sa svima u milenijskom dobu, kada će Boži duh, duh istine, biti izliven na svako tijelo. Pobjednici tog doba će se također trebati zalagati za čistoću srca i života, da bi imali pravo u skladu sa Božim uređenjem ući u taj grad, odnosno u kraljevstvo koje je pripremljeno za njih od postanka svijeta, obnovljenu prvobitnu vlast. Dakle, o tome govori taj psalam 24. 3. i 4. stih kojega smo u prethodnom dijelu spomenuli. Mnogi pogrešno pretpostavljaju da će prilikom uvođenja Kristovog milenijskog kraljevstva svi biti zadovoljni sa njegovim vladanjem. Ali nije tako. Njegovi će propisi biti daleko zahtjevniji od ijedne prethodne vladavine. I slobode ljudi biti će ograničene do te mjere da će to zaista biti bolno onima koji sada prosvjeduju za povećanje slobode. Sloboda prevariti nekoga, lažno ga prikazati, nasamariti i varati druge, potpunosti će biti odsječena. Sloboda zlouporabe sebe ili drugih u hrani ili u piću ili na bilo koji način kvarenje dobrih manira biti će u potpunosti zanijekana svima. Sloboda ili dozvola da se čini zlo bilo koje vrste neće biti odobrena nikome. Jedina sloboda koja će biti data svima biti će prava i slavna sloboda sinova Božjih. Sloboda da se čini dobro sebi i drugima na bilo koji način, međutim, opet ponavljamo, neće biti dopušteno ništa što bi nanosilo štetu ili ozljedu u cijelom tom svetom kraljevstvu. Vidite, Biblija o tome jasno govori. Ako me u vašoj Bibliji pratite, otvorimo evo knjigu proroka Izaije, 11. poglavlje, i tu čitamo u 9. retku opis toga. Dakle, knjiga proroka Izaije, 11. poglavlje, 9. redak kaže: oni neće više zlo nanositi, ni razarati, po svoj mojoj svetoj gori. Dakle, gora je simbol kraljevstva. Znači, u cijelom tom svetom kraljevstvu. Jer će zemlja biti puna znanja Jehovina kao što vode prekrivaju more. I poslanica isto Rimljanima, 8. poglavlje, 21. redak, dakle Rimljanima 8.21, kaže: jer će i samo stvorenje
biti oslobođeno od robovanja raspadljivosti i ući u slavnu slobodu djece Božje. Malo prije smo spomenuli šta ta sloboda uključuje. Mnogi će prema tome osjećati da je ta vladavina ozbiljna. Ona će naime prekinuti sve njihove prijašnje navike i običaje. I isto tako će razbiti sve sadašnje institucije utemeljene na tim lažnim navikama i lažnim idejama o slobodi. Zbog svoje čvrstoće i jakosti, simbolički je nazvana ta vladavina željeznom vladavinom. I vladat će nad njima željeznom palicom. To jasno piše u Svetom pismu. Piše, i vladat će nad njima željeznom palicom. Moram da pogledamo, evo tekst u Otkrivenju, drugo poglavlje. Znači, Otkrivenje, drugo poglavlje. Reci 26 i 27. To je obećanje vjernima evanđelskog doba, dakle ovoga doba. Dakle, Otkrivenje drugo poglavlje 26 i 27. reda kaže: onome tko pobjedi i do svršetka bude čuvao moja djela, dat ću vlast nad narodima. I kaže, pasti će ih željeznom palicom. Zapazite. Kao posuđe glineno bit će razbijani u krhotine, kao što i ja primih od oca svojega. Dakle, vlada će nad narodima željeznom palicom. Zatim psalam drugi. Evo, ako isto otvorimo i taj dio Božje riječi. Znači, drugi psalam. Tu čitamo od 8. do 12. stiha. 8. do 12. stih. Kaže, zaišti od mene i daću ti pogane u baštinu i krajnje dijelove zemlje tebi u posjed. Razbit ćeš ih štapom željeznim, smrskati ih kao sud lončarev. Budite sada mudri, o kraljevi, poučite se vi suci zemaljski, služite Jehovi sa strahom i radujte se zdrhtanjem. Poljubite sina da se on ne razgnjevi, a vi propadnete na putu kada se njegov gnjev tek malo raspali. Blagoslovljeni su svi oni koji se u njega uzdaju. Dakle, opet se vidite, spominje željezni štap. I također psalam 49. Dakle, psalam 49. 14. stih čitamo. Kaže, kao ovce ih u grob polažu, dakle ljude, smrt će se njima hraniti, to je još uvijek tako. Ali kaže u nastavku, ujutro će pravednici, to je crkva, nad njima vladati. Vidite, jo? Spominje se to milenijsko jutro. Jo? Tada će biti ispunjena izjava iz knjige proroka Izaije, 28. poglavlje, 17. redak, koja glasi, citiram, i uzet ću pravdu za mjeru, a pravednost za visak. I tuča, ili pravedni sud, će pomesti utočište laži, a vode, one su simbol istine, će preplaviti skrovište. I svaka skrivena stvar bit će otkrivena. To je čak i naš gospodin Isus rekao, ako pogledate u Evanđelju po Mateju, evo zajedno sa mnom, znači Evanđelje po Mateju, 10. poglavlje, 26. redak, znači Matej, 10. poglavlje, 26. redak, kaže, nemojte ih se dakle bojati, jer ništa nije skriveno što se neće razotkriti, ni tajno što se neće doznati, zamislimo si to. Naravno da je logično očekivati da će se mnogi opirati toj savršenoj i pravičnoj vladavini. Zašto?
Pa zato jer su u prošlosti pod vladavinom sadašnjeg vladara naučili vladati nad svojim bližnjima i živjeti u potpunosti na račun drugih. Bez nadoknađivanja službe čak. Sadašnji život udovoljavanja samima sebi i zadovoljstva prirodno će zahtijevati i primiti mnoge i ozbiljne udarce pod tom vladavinom prije nego takvi nauče lekcije tog kraljevstva. Jednakost, pravo i pravednost. Imamo u psalmu 89. 32. stihu misao u vezi s tim, znači 89. psalam, 32. stih, gdje kaže, vidite za milenijsko doba, kaže: onda ću ja štapom pohoditi njihove prekršaje i udarcima pokvarenost njihovu. Dakle, primat će udarce. Dakle, štapom će, kaže, pohoditi njihove prekršaje. To će biti odgojne mjere u stvari. To je interesantno baš kako to Božja riječ opisuje. Onda isto je i sam Isus to spomenuo u Evanđelju po Luki, 12. poglavlje. Znači, Evanđelje po Luki, 12. poglavlje. Reci 47 i 48. Znači, Luka, 12, 47 i 48. Kaže: a onaj sluga koji je znao volju svoga gospodara, a nije se pripremio niti je učinio po njegovoj volji, dobit će mnogo udaraca. No onaj koji nije znao, ali je učinio ono što zaslužuje udarce, dobit će malo udaraca. Jer kome god je mnogo dano, mnogo će se od njega iskati, i kome je mnogo povjereno, više će se od njega iskati. Pouka o toj temi najprije će doći sada živućoj generaciji, i to uskoro na vrhuncu ovog vremena nevolje, prema Jakovu 5. poglavlje. Kad naćete vremena, možete pročitati Jakov 5. poglavlje, pogotovo u prve retke. Međutim, blagoslovljene li misli, kada knez života stavi na snagu zakone pravednosti i jednakosti sa željeznim štapom, mase će čovječanstva naučiti što? Da pravednost uzdiže narod, a da je grijeh poruga bilo kome. Oni će naučiti da su na koncu Božji planovi i zakoni najbolji za sve koji su u pitanju, i na kraju će naučiti ljubiti pravednost i mrziti bezakonje, prema psalmu 45. 7. stih i Hebrejima 1. poglavlje 9. redak. Svi oni koji se pod tom vlašću ne nauče ljubiti ono što je ispravno, smatrat će se nedostojnima trajnog života i biti će uklonjeni između naroda. To Biblija jasno govori u Djelima apostolskim 3. poglavlje, dakle Djela apostolska 3. poglavlje, gdje se inače govori o tim vremenima obnove. I onda u 23. retku, znači Djela 3.23, kaže: svaka duša koja ne posluša toga proroka iskorijenit će se iz naroda. Zatim Otkrivenje 20. poglavlje 9. redak, dakle Otkrivenje 20. poglavlje 9. redak, kaže: i uzađeše oni, ti koji su zastranili, koji će se pobuniti, kaže: i uzađeše oni na prostrano polje zemlje i opkoliše tabor svetih i ljubljeni grad. I što se događa? Kaže: i siđe s neba od Boga oganj i proždrije ih. I psalam 11. Isto molim vas da otvorimo 11. psalam.
Tu čitamo od 5. do 7. stiha. Dakle, 11. psalam, 5. do 7. stih. Gospodin iskušava pravednoga, ali opakoga i onoga koji voli nasilje, mrzi duša njegova. Na opake će on izliti stupice, oganj i sumpor i vjetar stravični, to će biti udio čaše njihove. Jer pravedni Jehova ljubi pravednost. Pravednici gledaju lice njegovo. U knjizi proroka Zaharije, molim da sad dalje otvorimo isto taj dio Božje riječi, znači knjiga proroka Zaharije, 14. poglavlje, 9. redak, dakle Zaharija 14.9, kaže: i bit će Jehova kralj nad svom zemljom, u taj dan će biti jedan Jehova i njegovo ime jedno. Da, kraljevstvo koje će Jehova uspostaviti u rukama Krista tijekom milenija biti će Jehovino kraljevstvo, ali će biti pod upravom Krista kao njegovog predstavnika, njegovog zastupnika. U mnogome na isti način, evo ako to prikažemo sa jednim povijesnim primjerom koji je mnogim od vas, ja vjerujem, poznat, a to je bio odnos južnih država nakon pobune sa vladom Sjedinjenih Američkih Država. Južnim državama neko vrijeme nije bilo dopušteno da vladaju sobom, tako da biraju vlastite službenike, znači to im nije bilo dozvoljeno, dok se ne usklade sa ustavnim zakonima Unije. Međutim, bili su postavljeni upravitelji koji su imali ogroman autoritet da upravljaju u svrhu rekonstruiranja tih državnih vlada i dovođenjem istih u potpuni sklad sa centralnom vladom. Zanimljiv, vidite, povijesni primjer. Tako je i Kristova posebna vladavina nad zemaljskim stvarima na određeno vrijeme i s posebnom svrhom. I završit će sa ostvarenjem tog nauma. Čovjek je naime kroz pobunu izgubio svoja od Boga dobivena prava. Između ostaloga, pravo na samovladavinu u skladu s Jehovinim zakonima. Bog kroz Krista otkupljuje sva ta prava i osigurava pravo čovjeku ne samo da se osobno vrati u prvobitno stanje, nego da se također vrati u svoju prijašnju službu kao kralja zemlje. Međutim, da bi vratio čovjeka natrag, kako je Bog osmislio, na način koji će biti najprikladniji da utisne pouku sadašnjeg iskustva, naime, zahtijevajući od njega da se napreže prema vlastitom oporavku, zahtijevati će jaku, savršenu vladavinu. Ta čast da dovrši čovjekov oporavak, pravo koje si je osigurao smrću, prenešena je na Krista. I kako Biblija kaže u 1. Korinčanima 15. poglavlje, reci 25-28, da on, dakle Krist, treba kraljevati sve dok Bog ne položi sve neprijatelje pod noge njegove. Znači, sve dok se ne istrijebe svi koji ga ne priznaju, ne iskazuju mu čast i nisu mu poslušni. Tada, nakon što dovrši svoj zadatak što se tiče rekonstrukcije i obnove čovječanstva, on će predati kraljevstvo Bogu Otcu i čovječanstvo će tada stajati izravno pred Jehovom.
Posredovanje čovjeka Krista Isusa dovršilo je u potpunosti veličanstveno djelo pomirenja. Kada kraljevstvo bude bilo predano Ocu, ono će i dalje biti kraljevstvo Božje i zakoni čovjek biti isti. Cijelo čovječanstvo, tada vraćeno u savršenstvo, biti će u stanju pokazivati savršenu poslušnost u slovu i u duhu, dok je sada čovjek u stanju pokazivati samo duh poslušnosti ili nastojanje da drži Boži zakon. Puno slovo tog zakona, tog savršenog zakona, osudilo bi ga odmah na smrt prema 2. Korinčanima 3.6. Naša prihvatljivost Bogu sada je moguća jedino kroz Kristovu otkupnu žrtvu. Onda, sve dok ne bude stvarno savršen, strašno je upasti u ruke Boga živoga, prema Hebrejima 10.31. Sada, i sve dok ne bude bio stvarno savršen, niko ne može stajati pred zakonom istinske pravde. Svi trebaju milosrđe omogućeno Kristovom zaslugom i žrtvom. Ali, kada Krist preda kraljevstvo Otcu, postavit će ih besprijekorne pred njega, prikladne i u stanju da uživaju vječne blagoslove pod Jehovinim savršenim zakonom. Sva će strepnja tada proći. I Jehova i njegova obnovljena stvorenja bit će u savršenom skladu, kao i u početku. Kada na kraju milenijskog doba Krist preda vlast nad zemljom Otcu, učinit će to kako? Pa tako što će je dati čovječanstvu kao očevim predstavnicima, za koje je isprva i bilo osmišljeno da imaju tu čast. Molim vas da pogledamo tekstove koji baš govore o tome. 1. Korinčanima 15. poglavlje. Znači, 1. Korinčanima 15. poglavlje, 24. redak. Kaže, tada dolazi svršetak, kada on preda kraljevstvo Bogu, to jest Otcu, kada ukine svako poglavarstvo i svaku vlast i silu. Znači, a rekli smo u kom smislu Otcu, dakle, on prema Mateju 25. poglavlje, 34. redak, to zapravo vraća očevim predstavnicima, savršenim ljudima, jel? Koji su prošli test, dokazali se poslušnima. Dakle, Matej 25, 34. Tada će kralj onima sebi s desna reći: dođite, blagoslovljeni oca mojega, primite u baštinu kraljevstvo pripravljeno za vas od utemeljenja svijeta. Tako će Božje kraljevstvo trajati zauvijek. Tako i čitamo. Dakle, još jednom ćemo te riječi spomenuti iz Mateja 25.34. Kaže, tada će kralj reći onima sebi s desna, onima, znači, koji su tijekom milenijske vladavine postigli položaj naklonosti kroz sklad i poslušnost: dođite, blagoslovljeni oca mojega, koje je otac želio tako blagosloviti. Mi znamo da je to i bila Božja namjera. On je obećao Abrahamu: kroz tvoje sjeme će se blagosloviti svi narodi na zemlji. I to vidimo ispunjeno sada. Baštinite kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta. Te izraz jako zanimljiv. Pripravljeno za vas od postanka svijeta. To kraljevstvo i čast, smo sad namjerno ponovno čitali, da smo neke detalje istaknemo, jer su jako bitni.
Naime, to kraljevstvo i čast pripravljeni za čovjeka od postanka svijeta ne treba miješati sa tim još uzvišenijim kraljevstvom i čašću koji su pripravljeni za Krista, koji su bili prije vjekova predodređeni za našu slavu prema 1. Korinčanima 2.7 i za koje smo bili izabrani u Kristu prije postanka svijeta. To je, vidite, uzvišenije kraljevstvo. I premda će posebna intervencija i vladavina Krista nad zemljom završiti kao što smo to malo prije vidjeli, ne smijemo zaključiti da će tada prestati Kristova slava, vlast i moć. Ne. Krist je zauvijek povezan sa božanskom slavom i moći s desna Jehovine naklonosti. I njegova će nevjesta i sunasljednici zauvijek imati udjela u njegovoj svevećoj slavi. Kakva veličanstvena djela u drugim svjetovima očekuju moć ovog visoko uzvišenog Jehovinog zastupnika, mi sada možemo samo nagađati. Osim da sugeriramo beskonačnost i aktivnost božanske moći i bezgraničnost svemira. Zaista, u koji se god aspekt kraljevstva usredotočili, ono je, kao što piše u Hagaju 2.7, žudnja svih naroda. Zašto? Jer će pod njim svi biti blagoslovljeni. Stoga, svi mogu iskreno čeznuti za tim vremenom i svi mogu moliti, prema Mateju 6.9.10, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zatim je cijelo stvorenje u neznanju dugo uzdisalo i čekalo, čekajući objavljivanje sinova Božih, prema Rimljanima 8.19, kraljevstva koje će satrti sve zlo, prema Rimljanima 16.20, i blagosloviti i izliječiti sve narode. Hvala vam što ste poklonili pažnju slušajući ovaj zanimljivi program, ovu seriju o Božjem kraljevstvu.